Ako danas razgovaramo o ugradnji implantata, danas je to standardizirani zahvat koji se ne bi trebao razlikovati od jednostavnog vađenja zuba ili ugradnje zubnog ispuna ili sličnih stvari u stomatologiji. Mi ovdje u našoj ordinaciji smo se odlučili prije 10-ak godina ili malo više na implantološki sustav Bego, njemački implantološki sustav koji je zaista njemački implantološki sustav. Drugim riječima, od proizvodnje, ideje, distribucije, sve dolazi iz Njemačke. Bego kao tvornica, kao tvrtka, postoji već 125 godina, a sa implantatima se bave, odnosno proizvode implantate zadnjih 40 godina. Veliki plus za mene je to što je to obiteljska tvrtka, 5. generacija već, koji žive za svoj proizvod i za distribuciju istog. Jednako kao i proizvođač implantata, tako je važan i distributer za našu regiju, koji me u svim segmentima posla podržava i prati. Pouzdanog Begovog implantata je na najvišem mogućem nivou. Znači, od tehnologije kojim se on proizvodi do distributera. I ono što je jako bitno za premium implantate je to da gdje god se vi nalazili, znači stavimo implantat u Hrvatskoj, vi odete živjeti u Australiju ili u Kanadu, postoji ordinacija koja će na osnovu vašeg certifikata taj Bego implantat moći odraditi i za 25 godina. I to je prednost bilo kojeg premium implantološkog sustava. Premium proizvod, premium implantat, znači osim što je proizveden po najmodernijim i najvišim standardima danas što zahtijeva industrija, to znači da taj implantat će i kroz određeni niz godina, da ne kažem 25 godina, za današnji implantat koji se danas proizveo, za njega će biti sve moguće nadogradnje i dijelovi koji trebaju za njega i za 25 godina. Da se ne desi da vi dođete sa implantatom koji je integriran, koji je srastao s kosti, da ne možete ništa za 25 godina s njim. Znači, postojeće šeraf, postojeće nadogradnja za njega i na osnovu toga će se moći napraviti apsolutno sve, odnosno novi rad u ustima. Vrlo je bitno razlikovati ordinaciju od doktora koji postavlja te implantate. Znači, jedna ordinacija koja postoji već 30 godina na tržištu je možda zaista postavila 30-40 tisuća implantata, da ne kažemo da zaista ima ordinacija koje su i preko 100 tisuća implantata postavili. Međutim, velika razlika toga i doktor koji je to postavio. Znači, doktor kao doktor i iskustvo koje je taj doktor stekao postavljajući te implantate je velika razlika. Znači, danas u Hrvatskoj svako ko je postavio preko 5000 implantata, bi ja rekao, je vrlo iskusan implantolog koji se susreo sa puno nepredviđenih situacija, komplikacija u implantološkoj terapiji i to je jednostavno nenadoknadivo iskustvo. To je nešto što se ne možeš pročitati iz knjige i naučiti kako se treba to napraviti. Naravno, nekakve smjernice postoje, međutim, u stvarnosti, u klinici kad se to desi, je velika razlika. Pacijenti vrlo često pitaju o broju postavljenih implantata. Odgovor na to je da je svaki doktor koji je postavio više od 5000 implantata je iskusan u svom poslu, odnosno ajmo reći da je iskusan implantolog. Ja osobno sam postavio više od 10.000 implantata u svojoj karijeri, 15 godina to radim, 10.000 implantata sam postavio sigurno i to je ona donja brojka.